državnoj, nego na granici koja bi prolazila kroz živo tijelo hrvatskog naroda i hrvatske države. No, jer je to bilo neprirodno, jer je to bilo protunaravno, znao sam ja, a znali ste i vi svi, da neće proći dugo vrijeme da se hrvatsko more, hrvatska Dalmacija i hrvatske zemlje na Jadranu, majci zemlji Hrvatskoj povrate.